Veliki američki poduzetnik ponovno u malom baranjskom mjestu Kopačevu. Bogatstvo je stekao u Americi u građevini, a prije nekoliko godina odlučio ga je pomalo vizionarski uložiti u ugostiteljski objekt u Baranji. No, kaže, investirao je ne kako bi dobio nazad profit, već je uložio u ljude i u turizam, što se pokazalo kao pun pogodak. Naravna stvar da sam zadovoljan, jer ako nešto napravite da bude dobro, što je bilo na nuli. I kad vidim ovako ovo društvo danas i narod koji dolazi i uživa u ljepoti kroz 10-15 godina što je tu napravljeno, sigurno da sam jako zadovoljan. Smatra da je kontinentalni turizam kakav je zaživio u Baranji budućnost za ovaj kraj. Prirodne ljepote su dobar početak, no da bi se privuklo turiste iz cijeloga svijeta, prioritet je, kaže, uređenost. No iako smo po tom pitanju značajno napredovali, mjesta za napredak još uvijek ima. To je za nas jedno zadovoljstvo i za ljude koji dolaze sa izvana. Da vide kako je ipak Hrvatska jako dobro iđe naprijed. Da li je još najbolje ono što hoćemo, moramo više raditi. Što se pak tiče potencijalnih budućih investicija u Baranji, Stipe kaže kako iako mu je skoro 90 godina, ima brojne ideje. No ne bi bio gdje je da njegove ideje ne postanu stvarnost. Yes, ja imam još želju ulagati u ovaj pogon, da bude tu jedna sala gdje može primiti najmanje 1000 ljudi. Da se napravi tu jednoga dana jedan veliki bazen, da bude za spavanje više soba. Ima zato prostora, vidim da su ljudi kada dođu danas jako zadovoljni, a to mi daje snagu da dalje investiram, kaže Stipe. Dodaje kako želi da njegova obitelj koja živi u Americi ima nešto svoje i u zemlji iz koje potječu, te se nada kako će i njegovi unuci, a koji već zakoračuju u svijet biznisa, jednoga dana također pokrenuti neki svoj posao u Hrvatskoj.